DS automobil. Dakle, prekrasan spoj francuske avangarde, savršenog dizajna automobila, najnaprednije tehnologije, ali i pravog ručnog rada onih starih majstora koji izrađuju savršene detalje. Nalazimo se u Zagrebu, u Jankomiru, ovdje u DS Storu i svjedočimo povijesnom događaju predstavljanja prvog DS brand ambasadora. DS automobili, pariški je brend vrhunskog dizajnerskog izričaja i estetske vrijednosti. DS Store je ekskluzivan butik koji odiše pariškim šikom, koji stvara osjećaj udobnosti i nudi vrhunsku kvalitetu usluge prilikom odabira jednog od DS modela. Kolekciju DS modela čine DS3, DS4, DS7 i DS9. Svaki model odražava individualizam, profinjenost, udobnost putovanja i unutrašnjost koja stvarno nema konkurencije u svijetu premium vozila. A individualizam i profinjenost najbolje zastupa novi brand ambasador. Ja sam Mladen Duduković, doktor medicine, doktor znanosti, plastični kirurg iz Zagreba, ambasador DS automobil. DS je odabrao upravo doktora Dudukovića za brand ambasadora, koji će voziti DS4. Ovo je auto koji izlazi iz koljevke dizajna, kulture, stila, mode, kako god okrenemo, a to je jedan proizvod ovakav i luksuzna linija kao DS, posebno ovaj model 4, direktno iz Pariza, i mene kao ambasadora, drago mi je da uopće taj brend povezao sa mnom, a i da se ja mogu povezati s tim brendom. Doktor Duduković idealan je ambasador za ovakav brend automobila. Mi smo odabrali doktora Dudukovića za našeg brend ambasadora. On je naš logičan odabir jer spajamo njegove vrijednosti znanja i umijeća u svijetu estetike, ujedno sa vrijednostima znanja i umijeća francuskog oblikovanja automobila. DS4 Rivoli e-Tense 225, model je kojeg će voziti doktor Duduković. Odiše svim onim što bi ja kod auta izabrao, znači djeluje dovoljno sportski, dovoljno agresivno, opet fino i uglađeno, definitivno stilski iskorak, sve one stvari koje mene kao osobu u životu zanimaju, mislim da su tu i u ovom autu uklopljeni. To je spoj njegovog stila, reputacije, osobnosti i stvaralaštva. Svaki model DS odražava individualizam, jedinstven stil i neusporediv stil, odvažnost i umjetnost putovanja. DS automobili utjelovljuju francusko umijeće putovanja na najprofinjeniji način. I tako još od 70. godina prošloga stoljeća. Ona stara popularna žaba, znači DS model koji je iz 70. godina, koji je popularizirao Simon Baker u onoj poznatoj seriji. Znači, definitivno auto koji je davno bio avangarda za sve aute koji su tada bili na tržištu. Tako i ovoga smatram stvarno avangardnim iskorakom i hrabrim iskorakom u današnjoj ponudi. Jer auto je genijalan izvana, dovoljno sportski, dovoljno agresivan, a s druge strane jako uglađen i unutra ima stvarno jako finu izradu. Znači, pročitao sam i pogledao da su svi detalji izrađeni potpuno ručno. Najnovije tehnologije nalaze se u ovom DS-u. Benzin, hibrid, znači struja, benzin, idealna kombinacija gdje možeš izabrati mod gdje se voziš samo na struju, gdje možeš izabrati nekakav štedljivi mod i sportski mod gdje se automatski sva energija koristi za vožnju, što ću vam javiti nakon što ga malo duže vozim. Najnovije tehnologije nalaze se u ovom DS-u. DS ide u smjeru 100% elektrifikacije. Danas pod nazivom e-Tense nudimo modele koji su 100% električni i plug-in hibridna vozila snage do 360 s pogonom na 4x4. Sljedeće godine će gama DS biti 100% elektrificirana. Najbolja tehnologija bit će svakodnevni suputnik ovog vrhunskog liječnika estetske profinjenosti. Doktor Duduković idealan je ambasador DS brenda kojem itekako oko i stančano njeguje ono najljepše i najprofinjenije. DS4, proglašen najljepšim automobilom 2022. godine, bit će njegov idealni svakodnevni automobil. Želimo mu puno sretnih kilometara.